Jutarnjom budnicom, a onda i defileom zastava od vojarne u Domobranskoj preko Korza do Starog placa u Karlovcu je jutros počelo obilježavanje Dana Hrvatske kopnene vojske i Dana oružanih snaga. Program je nastavljen na Starom placu izložbom tehničko-taktičkog zbora te susretom starodobnih vojnih vozila. Prije 26 godina formirane su oružane snage Republike Hrvatske. Hrvatska vojska je od 90. do danas izrasla u modernu i dobro opremljenu. Tijekom tih 26 godina obranili smo i oslobodili domovinu, a nakon obrambenog domovinskog rata razvili nove sposobnosti te danas sudjelujemo u operacijama potpore miru u diljem svijeta, zajedno sa našim saveznicima, NATO savezu i partnerima u EU. Počeli smo u tenisicama, naoružani lovačkim i sličnim naoružanjem, a danas smo opremljeni hrvatskom jurišnom puškom, proizvedenom upravo ovdje u ovom gradu i suvremenim borbenim sustavima, a svaki naš vojnik potrebnom opremom proizvedenom također u Hrvatskoj. Jer narod koji ne zna vrijednosti svoje vojske, će puno toga izgubiti. A mi, koji smo prošli to iskustvo u domovinskom ratu, znademo što nam to znači i moramo ih uvijek silno podržavati jer oni su dio nas. Isto tako, danas ovdje vidim mnoge roditelje poginulih hrvatskih branitelja, mnoge članovi obitelji poginulih hrvatskih branitelja, s kojim uvijek iskreno, iskrušeno, ponizno dijelimo njihovu bol i zahvaljujemo na ovom sve što su dali i što su ugradili u današnji dan da ga možemo obilježiti. Tijekom dana na Starom ste placu mogli razgledati izložbu dijela opreme, a veliki broj sudionika i ove godine sudjelovao u 15. po redu smotri starodobnih vojnih vozila. Ruta njihovog kretanja ove je godine išla preko Dubovca, Borlina, Luščića, Kamenskog, Skakavca, Knezgorice, Tušilovića, Turnja i Mostanja, natrag do Trga bana Josipa Jelačića. Baš mi je drago da smo se konačno uklopili sa našom vojskom hrvatskom, da bi ljudi vidjeli iz čega je to sve izraslo. Ova borbena vozila naša su nekada, znači u domovinskom ratu, služile i po postrojbama. Imamo tu par tih postrojbi i vozila koje su bili aktivirani tijekom 91. do 95. A za sada, koliko ja ovdje vidim, to je ovaj sjeverozapadni dio Hrvatske, znači zagrebačko područje, i iz Rijeke smo za sada dobili. Još treba, vozilo iz Šibenika je na putu i vjerovatno će biti još neko od ovih. Iz Slavonskog Broda su došli ljudi, iz Pule su došli ljudi, tako da imamo, evo, iz svih gotovo krajeva naših. Lijepe naše. I ove godine na susret su došli i prijatelji iz Slovenije te Bosne i Hercegovine. Neki sudionici dolaze već godinama, a neki su došli prvi put. Išao sam jednom da vidim kako je kod vas. Dobro, ali možete reći malo nešto o svome vozilu. Starodobna vojna vozila, zapravo treba puno ulagati u njih novca da bi izgledalo ovako kako... Čujete, novca nije problem, a treba uraditi 4000 sati rada. To je novac. Dobro, znači 4000 sati ste zapravo potrošili da bi da, ovo izgledali. Da, da sam ovdje. Dobro, ali možete reći šta ste sve mijenjali, šta ste sve radili? Čujete, menio sam obično, na motoru sam menio klipove, ležaje, semeringe i do zadnjeg šrafa je bilo to. Iz koje godine je vozilo? 42. april. Da. Dobro, je li sudjelovalo onda u drugom svjetskom ratu u nekim borbi? Da, ovo je bio u Africi. Onda se vratio kod nas i bolji bio u pešadi i zadnji bio u avijaciji. I ja sam ga kupio dole u Jastrabarskom. Kada? Koliko vam je zapravo godina trebalo da ovo? Negde tamo oko 80. godine. Proslava je završena promenadnim koncertom u glazbenom paviljonu.